Dobro, gospodo, dobar vam dan. Još jednom svima sve najbolje u novoj kalendarskoj godini, u te lijepe želje. Sigurno nam je zajednička i ona koja se dotiče nogometnog kluba Osijek. Pozdrav na prvoj konferenciji za novinare, koju smo upriličili prigodom početka priprema za drugi dio sezone. Ovdje su vam domaćini i ovdje su vam na raspolaganju sportski direktor Alen Petrović i trener Zoran Zekić, pa ću ja uvodno dati riječ treneru što se tiče ovih tehničkih stvari glede same organizacije, treninga i priprema koje danas počinje. Miha, hvala na uvodu, ja vas također lijepo pozdravljam. Također vam želim svima sve najbolje, puno sreće, zdravlja, kako vama, tako i svim našim navijačima. Što se tiče ovog svega, znači danas je prozivka, imat ćemo odmah trening, jednim dijelom unutra ćemo raditi malo na snazi, poslije toga ćemo ići na teren s umjetnom travom, pa ćemo vidjeti koliko ćemo moći uspjeti obaviti ovih par dana, dok ne budemo otišli malo toplije krajeve. Nismo planirali, ali evo, s obzirom da je vrijeme tako kako je, najvjerojatnije ćemo u četvrtak ići u Međugorje, pa ćemo vidjeti koliko ćemo dana biti, onda kad se vratimo opet ćemo biti par dana ovdje i nakon toga u Španjolsku. Što se tiče svega ovog drugog, znači već od prvog dana krećemo, ja bih volio reći, no nastavljamo tamo gdje smo stali u zimu. Što se tiče našeg zajedničkog rada, da će to biti još kvalitetnije, još organiziranije, znači aspekt će biti normalno na fizičkoj spremi, tehničko-taktičkoj spremi, to će se biti komponirano od prvog dana u trenažni proces. I mogu samo reći da se nadam da su svi igrači zdravi, spremni na rad, da su motivirani. Znate sami da ova četvorica su otišla za reprezentaciju, što još jedan put ponavljam, velika čast za naš klub i nadam se da će toga biti sve više i više u budućnosti. I ništa, uvijek je na početku malo to teže dok ne uđemo u nekakav ritam i nadam se samo da će biti što ljepše vrijeme, da će igrači biti zdravi, to im želimo od srca, a sve drugo ćemo vidjeti dalje. Evo, toliko od mene u uvodu. Dobro, predlažem da odmah dok su mikrofoni ispred trenera iskoristimo kvotu pitanja za šefa struke, pa ćemo onda na drugu temu s Alenom odraditi nastavak. Izvolite. Sastav ne znam. Možete u kratkim crtama samo rezimirati svoje ovo studijsko i već stručno putovanje u Englesku, kratkim crtama kako je bilo, kako su iskustva, dojmovi, što se može uvjetno rečeno relativno brzo primijeniti u vašem radu? Pa ništa, ja moram reći da sam oduševljen sa svime time. Prvo bi zahvalio gospodinu Bori Primorcu, koji je pomoćni trener gospodinu Vengeru, tamo radi sam 20 godina, on mi je bio zaista na dispoziciji, na pomoći za sva moja pitanja, za sve ono što me interesiralo. S druge strane, ogromna je razlika, ali apsolutno po svemu, uvjetima za rad, po atmosferi, po kvaliteti, i jednostavno njihovo natjecanje totalno bitno drugačije nego naše. Imaju utakmicu svaka 2-3 dana, tako da to uvelike utječe i na njihov plan i program rada. A onda smo se malo usmjerili na kako se pripremaju za sezonu. Imaju jedne pripreme ljeti, znači imaju malo ekstenzivnije, malo duže. Što se tiče zahtjeva, manje više, to je sve na nekakvom istom tragu. Tako da, evo, puno stvari sam pitao zaista koji su me zanimali, najviše organizacije rada. Gospodin Wenger ima nekih 25 ljudi koji rade s njim i zaista su izvrsno organizirani. Ima dana kad on je ni prisutan na tim treninzima, zna se svaki dan šta i kako, tako da vrlo su dobro komponirani. S druge strane, imaju i dosta igrača koji su s njim 7-8 godina, tako da i oni znaju već sve zadaće na terenu, van terena, i oni su mu produžena ruka na terenu. On ima, recimo, u svakoj liniji ima po 2-3 igrača koji su s njim malo duže i koji vrlo brzo uhvate ove nove igrače pod svoje i objasni im sistem rada i način ponašanja. Tako da, normalno, da čovjek treba učiti svaki dan. Mislim da sam dosta stvari tamo saznao. Dosta smo razgovarali o ove što smo i mi svjedočili ovdje
po našim nekakvim stvarima. Znali smo često puta imati problema kad igramo protiv postavljene obrane protivnika, to se Arsenalu često dešava, pa smo pitali malo na kakav način ovdje rješavaju, kroz kakve vježbe, kroz kakve zahtjeve. Pa mislim da ćemo moći mi to primijeniti ovdje. Dobro, možemo dalje. Dario. Pa dobro, znači ja sam rekao sam u uvodu da ovo je pripremljen glavan kao nastavak našeg rada od prošle godine. Analizirajući sve ovo kako smo igrali zadnjih pola godine, mislim da imamo puno prostora još u organizaciji igre, na tome će biti veliki aspekt da ćemo raditi puno više na taktičnim stvarima, u drugačijem obliku, da bi igračima to malo jasnije približili. Radit ćemo više po skupinama, znači od obrambene linije, vezne linije, napadače, to ćemo sve spajati u jednu cjelinu, tako da nadam se da na osnovu onoga svega što smo do sad prošli, da ćemo tim nekakvim segmentima na koje budemo udarali pozornost, da će oni to brže pohvatati i da će nastaviti, opet govorimo ono od prošle godine, ali ćemo biti još puno kvalitetniji i organiziraniji. Moja nekakva želja i cilj i fokus toga svega je, pošto znamo raspored, da imamo prvu utakmicu s Rijekom, prvo kolo, da posle toga igramo s Rijekom dvije kup utakmice, tako da evo, fokus će biti na tome. I pripremat ćemo se od prvog dana i kroz način rada i kroz ove pripremne utakmice, znači način igre za Rijeku. To je nekakav cilj, evo nadam se da ćemo to uspjeti napraviti u ovih 6 tjedana. Možemo dalje? Gorane? Nisu, za sad imamo 3 suparnika, znači Dinamo, Kijev, Lokomotiv Moskva i Puškaš, a ovo ćemo još definirati. I jednostavno nismo se uspjeli sa ovim drugim klubovima koji se nalazi u to vrijeme, na pripremu u Marbelji nismo uspjeli uskladiti termine. Tako da evo, ali vrlo brzo će to biti rješeno. Pa za sad je u planu 5 utakmica. Da, da. Koliko ćete igrača voditi u Međugorje, odnosno koliko planirate na taj drugi dio španjolskog igrača? Koliko, da li od 8-4 reprezentativca očekujete sve danas na poziciji? Znači sad smo u prvim mojim danima smo priključili 4-5 mladića iz B momčadi. Na pripreme će ići svi oni koji ćete danas zatočiti sa čeloni. To što se tiče Međugorja, što se tiče Španjolske, tamo će ići 20 igrača plus 3 golmana i najviše 21 plus 3 golmana, tako da evo, u tom dijelu imaju nekakih 20 dana da se nametnu i da vidimo s kim ćemo ići u Španjolsku. I naravno da očekujemo da ovi igrači dođu s Kine živi i zdravi, kad dođu morat ćemo dati dan, dva odmora zbog svega toga i da što prije uđe onda trebaš za proces. Ne, dobar dan svima, sve najbolje u novoj godini, nismo se dugo vidjeli, baš ste nam nedostali i drago mi što je već počelo, mislim da je svima nama ova pauza bila malo i preduga, jedva čekamo da sve skupa ponovo krene, nažalost zbog vremena, vjerojatno ćemo, kao što vam rekao i trener, vjerojatno ćemo morati prvi dio priprema, ipak nadali smo se možda čak do Španjolske da ne idemo nigdje, međutim vrijeme uvjetuje da moramo prema Međugorju i za ove 3 utakmice koje vam je spomenuo trener, poznati su i datumi 29.1. sa Lokomotivom Moskvom, 7.2. sa Dinamom Kijev i 11. sa RC Puškašom. Za prvi i 4.2. protivnici će biti uskoro poznati, a za ove 2 utakmice sa Lokomotivom i sa Dinamom Kijev zahvalio bi prije svega našim reprezentativcima Vedranu Čorluk i Domagoj Vidi koji su posredovali da do tih utakmica i dođe. Što se tiče igračkog kadra, prije nego što kažem nešto o prinovama i eventualno pojačanjima, želio bih samo naglasiti, ako vjerojatno sve što zna, da su naši igrači produžili ugovore i to govorit ću vam po trajanju ugovora. Perošević, Mikulić i Žitnjak do ljeta 2018. A Mioć, Malenica, Grgić, Lukić i Barač do 2020.
zašto Baraš, zašto je Baraš da sada imao stipendijski ugovor do 2018. 19. da ne lažem, i tako da je on stavio potpis na profesionalni ugovor. Što se tiče pojačanja i prinova ili novih igrača, mislim da će ih sigurno biti u idućem periodu. U razgovoru smo sa 2-3 imena, nažalost ne mogu vam kao i do sada govoriti o kome se radi. Kad, daj Bože, zaključimo posao, bit ćete obavješteni na vrijeme. Pokušavamo u ovom prelaznom roku dovesti igrače koji na neki način bili ne prinove, nego pojačanja, po željama trenera Zekića i po nekoj mojoj vizi, tako da nadam se da će nam uspjeti. Možda par imena još budemo čekali nešto duže zbog prelaznog roka koji u Europi završava do 31.1. Naš traje nešto duže, ali opet, ne želio bi sve to riješiti prije Španjolske. Tako da imamo par opcija i u toku ovih sljedećih dana ćemo znati jasnije što bi od toga moglo biti realizirano. Izvolite s pitanjima. Ne znam sam još nešto, ali to je to. Koji su to pozicije igrača koji su bili interesni za dovođenje? Pa gledajte, mi bi u svakoj liniji htjeli jedno pravo ime. Znači u napadačkom dijelu, u veznom redu i kraju krava i u obrani. Od svih ovih igrača koji su produžili, tu je ostao i Nikola Matas koji se treba izjasniti nakon povratka iz Kine. Opet on je 29-30 godina, vidjet ćemo u kojem će to smjeru ići. Tako da, eventualno i na poziciji desnog beka, ali mislim da se nalazimo u dobroj situaciji. Treći smo u polufinalu kupa i sigurno prelazi rok neće biti toliko prometan kao onaj ljetos. Ali da bi željeli se pojačati već sada, možda najviše i zbog ljeta, to nije tajno. Tako da radimo u tom smjeru. Kako i zašto se dogodilo da ja sam Čočić, pogotovo nakon ovoga što je pod vodstvom novog trenera Zekića, on izrazito napredovao i sad ono što tako? Reću vam kako, mi smo Arseniću ponudili uvjete koje smo mogli ponuditi u kategoriji igrača ovih koji su i produžili ugovor, nažalost on je te uvjete odbio i izabrao je drugi put. Znači nema nekakve pretjerane filozofije ni trakavice, on je taj ugovor imao na razmatranju već duže vrijeme. Mi smo išli do određene granice u kojoj smo procijenili da se nalazi u grupi igrača, nemamo nekakve klasične kategorije, ali ipak... Znači tražio je više od ovih koji su... Tako je, na blago rečeno, odnosno jer to već ranije puno donio odluku da ide u smjeru koji nije NK Osijek. A htio bi još se dodati nešto tome, ne samo u slučaju njega, nego u slučaju drugih igrača, da mi zaista, to nije floskula, želimo igrače koji svim srcem žive za NK Osijek, koji žele ići u smjeru NK Osijeka, koji žele biti dio tog projekta novog Osijeka koji će igrati u, daj Bože, Europi, u gornjem dijelu tablice Hrvatske nogometne lige. Za sve one koje se tako ne osjećaju, nećemo biti tužni ako izaberu drugi put. I na tom putu ćemo poželiti sreću, pa zaista vam kažem da nije floskula i da želimo, ako igrač koji dođe sa strane može disati za NK Osijek, onda i ovi naši mladići koji su tu odgajani željeli bi da razmišljaju u tom smjeru da ipak ovdje prvo daju određen dio. Pa tek onda odu van. Možemo dalje. Kakav će njegov status biti? Pa znači su idućih par dana vidjet ćemo. Sad dogovorit ćemo se do priprema.